Danas su se sastale i radne grupe 2 HDZ-a. Razgovarali su o pokušaju predloga amandmana na Ustav Bosne i Hercegovine. Amandmani bi trebali biti upućeni u parlamentarnu proceduru do kraja mjeseca. Ni nakon trosatnog sastanka u ovoj zgradi detalje zajedničkog prijedloga 2 HDZ-a za izmjenu Ustava Bosne i Hercegovine nisu poznati kako javnosti, tako ni ostalim političkim strankama. Iako je to prethodno bilo najavljeno, ovom sastanku nisu prisustvovali lideri 2 HDZ-a Dragan Čović i Božo Ljubić, a obrazloženje koje su nam dali je kako je riječ o dezinformaciji. Ono što se o ovom prijedlogu zna jeste da je temeljen na prethodnom sporazumu koji je Dragan Čović potpisao sa predsjednikom SDP-a Zlatkom Lagumđijom. Amandmani su u duhu onih političkih načela, stajališta koje su ove dvije stranke predstavljale javnosti prošlih mjeseci i godinu dana. Javnost će detalje ovog prijedloga saznati tek nakon što se u narednim danima sastanu članovi predsjedništva 2 HDZ-a koji ovaj prijedlog moraju usvojiti ili eventualno predložiti neke izmjene. Vjerujem da će se sastati i sljedećih dana, a vjerojatno već u ponedjeljak, u utorak, bit će sjednice predsjedništva jedne i druge stranke. Nakon toga, prijedlog će do kraja sedmice biti upućen u parlamentarnu proceduru. Cilj Čovića i Ljubića je da rok iz mape puta 31. august, koji je dogovoren na sastanku BH političara sa zvaničnicima Evropske unije 27. juna u Briselu, bude ispoštovan.